Do kraja čovjek iza Todora, može svi se da odluka ida. Kolega mi je upačen. Dobrodošli, ne znam je li potreban mikrofon, ako se čujemo dobro. Zahvaljujem svima koji su došli, počet ćemo, možda nam se još neko pridruži u međuvremenu. Pretpostavljam da ste ove scene, većina vas vidjeli, neki su možda i bili na licu mjesta, pa ćemo ih možda kasnije i prokomentirati situaciju samo što se tu dogodilo. Kao što i u pozivu stoji, dakle, prosvjedi mogu biti mirni, kao što smo vidjeli, mogu prerasti i u nemire. Mogu prerasti i u nemire kada su ljudi došli s namjerom da budu miroljubivi, ali zbog nekakve situacije koja je nepredvidiva bila, mogu eskalirati u nemire. Kako se ponašati u takvim situacijama, kako izvještavati, bilo fotoreporteri ili novinski, televizijski izvjestitelji, snimatelji, koje su tu ovlasti policije, kako se novinari sami trebaju zapravo ponašati kada se nađu u takvoj situaciji. O tome će nam nešto više reći naši gosti, naši predavači, koje smo zamolili da nam svaki sa svoje strane ukratko kažu i prenesu neka svoja iskustva. Redom su to, evo, prvi do mene je kolega Darko Bandić, dakle dugogodišnji fotoreporter Associated Pressa, izvještavao sa svih mogućih bliskoistočnih, balkanskih i kojekakvih ratišta, iz kojekakvih situacija, i siguran sam da nam kolega može zapravo iz prve ruke reći nešto što možda na sreću većina nas ne zna. Jel? Onda je kolega ovdje Davor Posilović, načelnik odjela za javni red Policijske uprave Zagrebačke. Pa je tu kolega Tomislav Krasnec, novinar Jutarnjeg lista, koji je nedavno izvještavao, mogli smo čitati, sa demonstracija u Kairu. I snimio ovu snimku, dobro. Tu je kolega Nikola Šolić, fotoreporter Reutersa, za kojeg zapravo vrijedi ono što sam rekao i za kolegu Bandića malo prije. Samo sam u njegovoj sjeni. Tu je gospodin Josip Turkalj, zapovjednik zapovjedništva interventne policije, i gospodin Krunoslav Borovec, glasnogovornik MUP-a. Dakle, možemo početi redom od kolege Bandića, da nam na neki način ispričate neka najupečatljivija iskustva vaša iz zapravo više desetljetnog izvještavanja sa tih kriznih žarišta i koliko se zapravo ovo što smo vidjeli, koliko je slično ili koliko se razlikuje od onoga što ste vi vidjeli. Dobar dan svima. Ne bi ja previše miješao nekakve konflikte, neke druge kategorije sa ovim konkretnim stvarima s kojima se mi danas ovdje bavimo. Ipak su malo drugčiji uvjeti, sistem zaštite, logistika je malo drugčija. Dok se u ratu od ovoga što se zbiva u slučaju nekakvih nemira, nereda, demonstracije i tako dalje. Tako da bi se ja vratio na ovu snimku. Ja sam bio ovdje isto te subote i to je jedna, vjerujem, nepredvidiva situacija bila i za policiju, kao i za većinu demonstranata koji su bili taj dan najprije na trgu Bana Jelačića. Znači šta se zbiva, pojavila se ta ekipa koja je došla u stvari s namjerom da sudjeluju u neredima. Ne mislim, ja pretpostavljam koji je tu profil u igri, tu su neki navijači, neki klinci kojima je tako nešto trebalo u tom momentu, za razliku od većine ljudi koji su bili tamo s nekim drugim idejama. Ja nisam primijetio neke incidente što se tiče odnosa policije i novinara, osim ovog nesretnog slučaja sa kolegom Polanom, koji je
sad sam zapravo drugi put sam vidio snimku samog hapšenja, vidio sam s jedne druge snimke, neke stvari nisam primijetio na ovaj način na koji sam to sad vidio. U svakom slučaju, interesantno kako je on samo uhapšen, a nije niko drugi. Ne znam kako to tumačiti, očito se nije našao u pravo vrijeme na pravom mjestu. Mene je interesiralo prije svega koliko je policija pripremljena na to da će tamo gdje oni obavljaju svoj posao, znači oni su anti-riot police, kako se kaže, interventna policija koja je trenirana za ovakve situacije, ne? Koliko su oni instruirani u smislu suradnje s novinarima. Koliko oni znaju da će tamo biti novinari, da će tamo biti kamere, da se te ljude treba identificirati i pustiti ih da radi svoj posao, jer oni tamo radi isto kao što oni radi, ne? Mislim, niko od snimatelja, od novinara, fotografa nije se tamo došao zezati, niti sudjelovati, niti se nešto buniti, ne? Dobro, evo malo prije početka ovog predavanja rekao sam tu nekima od sudionika da sam 1991. bio poslan da izvještavam iz rata iz istočne Slavonije i poslan sam zapravo potpuno nepripremljen, nisam znao kako se ponašati u takvim situacijama. Naravno, riječ je bilo o ratu, pa je teško bilo i predvidjeti neke situacije, ali neke upute, preporuke mislim da sam trebao dobiti. Pa recite, kad vi idete na ta krizna, trusna područja, da li vaša firma, vaša agencija Associated Press vam daje nekakve preporuke? Imate li neki kod ponašanja? Ljudi koji se bave tim konkretnim poslom su prošli nekakve specijalne tečajeve, obuke. Ja sam konkretno u Engleskoj bio na nekoliko seminara, na nekoliko tečaja koji su jako zapravo vrhunski organizirani, što se tiče prve pomoći, što se tiče ponašanja u tom neprijateljskom okruženju, što se tiče funkcioniranja tehnike, što se tiče komunikacije sa vojskom, sa vojnicima, sa nekakvim nekim drugim problematičnim grupama i tako dalje. Tako da kod nas je pravilo da oni koji nije prošao taj tečaj, to se zove Risk Assessment and Hostile Environment Course, on u stvari ne može dobiti takav assignment da ode negdje u neko krizno područje, u neki rat ili nešto kao slično. Dobro, evo na vas ćemo se vratiti malo kasnije. Gospodin Posilović, kad smo već počeli komentirati ovu snimku, novinari naravno doživljavaju kad ih policija privodi to na jedan svoj način, dakle kao ugrožavanje slobode medija i ugrožavanje posla kojeg obavljaju, odnosno nedopuštanje s policijske strane da se posao obavlja. Pa i novinarsko društvo zajedno sa zborom fotoreportera Hrvatske je reagiralo, reklo je da to nije, najblaže rečeno, bilo u redu, odnosno da nije policija profesionalno postupila. Tako smo mi to doživjeli. Kako bi vi sad opisali ovu situaciju? Dakle, bila je čak jedna korespondencija u kojoj je baš vaša policijska uprava rekla da se kolega Pola našao u zoni djelovanja policije, da je bio upozoren, pružio je pasivan otpor i nakon toga je morao biti maknuti, ne? Sad nama nije sasvim bilo jasno zašto nije maknut, nego je priveden. Evo, recite nam vi nešto. A da, zapravo u takvim situacijama zapravo ne vrijede, usudio bi se reći da ne vrijede neka standardna pravila komuniciranja između policije i novinara iz jednostavnog razloga što se ne može ni predvidjeti ponašanje mase. Rizična je situacija i za novinara, rizična je situacija i za svakog policijskog službenika. Što se tiče samo konkretnog događaja, usudio bi se reći da je isti bio kako posljedica takve situacije koje nismo mogli predvidjeti, a tako i spleta određenih okolnosti. Naime, ova priča sa novinarima bi slijedila kada je policija, kada je izdata zapovjed da se uporabe sredstva prisile protiv onih najagresivnijih pojedinaca koji su se nalazili u prvim redovima, a kolege novinari, dobar dio njih se također nalazio izmiješan sa tim ljudima. Znači, nakon prolaska policijskog kordona, pretpostavka je da se kolega Polan, ako se ne varam, našao zapravo na mjestu prethodno počinjenog kaznenog djela. Svi ste svjesni kako je to kasnije rezultiralo, zapravo radilo se o počinjenju kaznenog djela sudjelovanja u skupinu koja sprečava ili napada službenu osobu
i faktički on se u trenutku kada mu se policijski službenik obratio zapravo i nalazio na mjestu prethodno počinjenog kaznenog djela. Sukladno policijskim ovlastima policija je dužna poduzeti mjere i radnje sa ciljem i osiguranje i zaštite mjesta kaznenog djela, poglavito imajući u vidu da se u tom trenutku na samom mjestu događaja nalazilo mnoštvo tragova, odbačenih predmeta, to ste sami vidjeli, dijelova, obuće, tehničkih sredstava i zadaća policije je bila zaštititi takvo mjesto kao mjesto prethodno počinjeno kazneno djelo. Znači nema razlike kao i svako drugo kazneno djelo. U tom trenutku, obzirom pitate kako da je jedan jedini novinar, da, jedan jedini se nalazi u tom trenutku na mjestu prethodno počinjenog kaznenog djela, dok se velika većina njih, odnosno gotovo svi ostali, su se nalazili opet ispred policijskog kordona, znači na određenoj sigurnoj udaljenosti gdje su mogli pratiti i izvještavati ono što struka novinarska zahtijeva. Nakon izdatog upozorenja i zapovjedi, činjenica jest da se kolega novinar oglušio na isto, pružao je na neki način pasivan otpor i prema njemu su sukladno načelu razmjernosti primijenjena najblaža sredstva prisile, on je jednostavno fizički odstranjen sa tog mjesta. Sad postavlja se pitanje, vjerojatno vas zanima, iz kojeg razloga je predmetni kolega završio u policijskoj postaji. Zapravo, prema njemu su u tom trenutku, sukladno Zakona o policijskim poslovima i ovlastima, uporabljena sredstva prisile, tjelesna snaga, a standardna je procedura da nad osobama na kojoj su uporabljena sredstva prisile mora se provesti i standardni postupak koji se ne može provoditi na terenu, već osoba mora završiti u službenim prostorijama policijske postaje, gdje prolazi određenu proceduru upoznavanja sa svojim pravima, između ostaloga mogućnosti da obavijesti nekoga od rodbine ili koga on to već želi, da angažira odvjetnika ukoliko to treba itd. Ta procedura treba proći izvjesno vrijeme da se ona provede, pogotovo zašto, što je nama sad bio problem, da ljudi koji su postupali prema navedenom novinaru nisu mogli istog trenutka doći u policijsku postaju iz razumljivih razloga. Pa je ta procedura eventualno malo dulje potrajala. Dok se nisu utvrdili sve činjenice i okolnosti, zapravo rasvijetlilo se ima li u njegovom ponašanju elemenata prekršaja, kaznenog djela ili neke druge kažnjive radnje. Dobro, a ta zona policijskog djelovanja, čisto naravno laički i ono što smo vidjeli po filmovima, a i uživo ovdje po Zagrebu, nekako se čini da je zona policijskog djelovanja ono gdje je traka, jel? Ona traka famozna. Sad te trake nema. Ne? Očekivao sam to pitanje. Zapravo radi se o jednoj situaciji koja nije, da tako kažem, standardna. Znači mora se raditi o improvizaciji. Čisto improvizaciji, znači, a inače pravila policijske struke zahtijevaju, što vjerojatno i razumijete, da se mjesto događaja u početnoj fazi, kad se ne zna još svi detalji i sve okolnosti slučajeva, nastoji odrediti što je moguće šire. Znači gdje se god prostiru, a vidjeli smo sada iz ove snimke, od tragova krvi dalje predmeta koji su upotrebljeni za napad i tako dalje. To je bila procjena rukovoditelja na terenu koji je smatrao da ta zona treba biti tolika kolika je i ona se određuje sukladno konkretnoj situaciji. Nemoguće je sad reći u metrima koliko bi sad to trebalo iznositi. Jel? Kažem, ovisi od slučaja do slučaja. Dobro, evo, zahvaljujem vam. Kolega Krasnec, vi ste, mislim, počeli smo evo ipak pričati o toj sceni. Vi ste snimili tu scenu. Možete li to nekako komparirati sa ovim što ste vidjeli u Kairu? Čemu ste zapravo pa iako je u Kairu situacija drugačija i politički, i društveno, i prosvjedi su drugačiji. U Kairu je vojska već kontrolirala sigurnost, a i prosvjednici su sami brinuli o sigurnosti na mjestima koje su zauzeli. Dakle, potpuno je drugačiji jedan kontekst nego ovi prosvjedi u Zagrebu. Ovih sat vremena ili koliko su trajali najžešći napadi na taj policijski kordon i koliko je trajala policijska akcija potiskivanja tih prosvjednika dalje, se može usporediti i s onim što se događalo u Kairu, vjerujem, i s onim što se preko vikenda događalo u Londonu, gdje su isto prosvjedi eskalirali u nasilje, isto vođeni jednom manjom grupom nasilnih prosvjednika. Dakle, ovo stvarno je bila jedna ozbiljna situacija u kojem su sukobi eskalirali i mogli su još više eskalirati i u kojem svako čuva svoju glavu i u kojem se između prosvjednika i policije ili pomiješano i sa prosvjednicima i sa policijom nalazi puno novinara. I kolega Polan i ja smo praktički ostali u toj jednoj zoni
nakon što je policija već krenula prema dolje niz Radićevu i potisnula prosvjednike i tu liniju dodira prosvjednika s policijom, mi smo ostali iza leđa policajcima. Traka je doduše bila jedna razvučena gore kod Kamenitih vrata, ali kako mi nismo prolazili tim područjem, nismo praktički ni prošli ispod trake, nek smo se jednostavno, znači, linija policijskog djelovanja je prošla pored nas i odjedno smo se onda mi našli na toj strani gdje policija ima ovlasti da nam zapovijedi ili da nas udari. Ali nismo bili jedini, bili smo možda jedini pored ovog policajca koji je pokrenuo cijelu tu akciju prema Polanu. I taj policajac je, iskreno govoreći, bio iziritiran činjenicom da je Polan uperio svoj objektiv prema ovim privedenim ljudima koji su bili Ležali su na podu. koji su ležali na podu. Činjenica je da je policijsko postupanje, barem prema mome što sam vidio svojim očima, bilo izazvano time što je Polan htio raditi svoj posao. I činjenica je da je Polan na prvi zahtjev policajca koji je rekao makni taj objektiv, rekao da neće jer radi svoj posao. Što je potpuno razumljiv stav novinara. Opet razumljiv je stav i policajca, ali mislim da bi se u takvim situacijama mogle raditi, neću reći iznimke, ali mogao zakon gledati na drugačiji način. Osim ako novinar ili fotoreporter zaista ne sudjeluje u tim kaznenim djelima, ako on ne baca kocke betonske na policajca, nego je očito svakome da on samo fotografira, dakle niti uništava dokaze koji leže okolo, niti sudjeluje u napadu na policajce ili ne sudjeluje u bilo kojem drugom kaznenom djelu koje tu primarno se događa. Mislim da bi